Otvoren je sajam srednjih škola Mostovi prijateljstva 2016, koji je uspješno realiziran već šestu godinu zaredom. Ova aktivnost provodi se tijekom cijele godine, u kojoj sudjeluje oko 700 učenika. Svi oni imaju priliku vidjeti što se nudi na tržištu rada, kakve mogućnosti imaju sa svojom strukom, te se upoznati s planom i programom rada u školama. Ministarstvo obrazovanja, znanosti, kulture i sporta Hercegovačko-neretvanske županije u cilju je spojiti gospodarstvo i obrazovne institucije. Cilj nam je da zapošljavamo mlade ljude i da ih obrazujemo, da bi se odmah mogli zaposliti, a ne da ih obrazujemo za biroje za zapošljavanje. Podršku sajmu iskazao je gradonačelnik Mostara Ljubo Bešlić, koji kaže kako je sajam od velike važnosti jer učenici mogu izabrati smjer koji žele i vidjeti što ih očekiva u budućnosti. I danas kada smo na raskrižju da tražimo ono što će biti u budućnosti poznato, popularno, gdje ćete moći naći svoje zaposlenje, da se educirate na najbolji mogući način, postoji ovdje šansa da se bolje upoznate sa mogućnostima. A da je sajam od velike važnosti potvrdili su i učenici srednjih škola, koji kažu kako vole doći na sajam jer uvijek ima nešto novo u ponudi i steknu puno novih poznanstava. Stvarno sam zadovoljna i organizacijom i ljudima, tako da sve pod kontrolom i super. Ovo mi je već drugi sajam kojim predstavljam školu, X-Rom Extra je bilo, upoznao sam mnogo novih lica, mnogo nove raje, isto tako nova prijateljstva. Kratko sam ovdje pa nemam neke velike dojme, ali za sada je fino. Pa organizacija je stvarno super, ove godine je stvarno na vrhuncu i stvarno je super. Ovo je super prilika da pokažemo mladim osnovnoškolcima što rade srednje škole i kako, što im dolazi u životu zapravo. Ispred gospodarske komore grada Mostara kažu kako su rado prihvatili poziv da sudjeluju na sajmu po prvi put. U cilju im je povezati srednjoškolce s ekonomijom, gospodarstvom i budućim poslodavcima. Ovdje smo nastupili sa sektorom građevine, sa sektorom turizma, sa sektorom obrade metala i drvnim sektorom, znači neki od najbitnijih sektora u gradu Mostaru. Dodatna pogodnost sajma je ta što učenici osnovnih škola, osim što po štandovima mogu razgovarati sa srednjoškolcima, također imaju priliku razgovarati o kvalifikacijama koje su im potrebne za određeni sektor s gospodarstvenicima. Sajam se obilježava u sklopu obilježavanja Međunarodnog tjedna tolerancije.